Forest festival Bumbarov let, osim tradicije, umjetnosti i druženja, ove godine donosi bogatiju priču o mladim umjetnicima. Svoju kreativnost gradit će okruženi prirodnim ambijentom, a prva dva dana Foresta održavaju se na izletištu Drenik kod Živinica. Nekako nas je ljeto inspirisalo da promijenimo temu i da našu djecu približimo prirodi, da ih priroda inspiriše na nekom malo drugačijem polju, to jest malo da probude kreativnost i umjetnost, da se zbliži s prirodom. Na Forest festivalu u 4 dana održavanja pjevanjem, slikanjem, sviranjem te svojim neobičnim vještinama predstavit će se oko 30 mladih kreativaca sa područja općine Živinice i Tuzlanskog kantona. Odlučio sam da naša tema bude ono što nas upravo ovdje okružuje, a to je ova predivna priroda na Dreniku i vjerujem da će ovi mladi slikari to uspjeti prenijeti onoliko koliko oni mogu, a djeca uzrasta 10 do 15 godina su zaista najiskreniji u svom likovnom izražavanju. Prvi Forest festival održava se u organizaciji Kulturno-umjetničkog društva Modrečki mornari, Fondacijom Tuzlanske zajednice te nevladinom organizacijom ČISP. Prema riječima Sanele Čičkušić, koordinatorice projekta, zadnja dva dana festivala, 9. i 10. augusta, rezervisana su za izložbeni i umjetnički program.